Sveti Ivan Zlatousti, jedan od omiljenih propovjednika u crkvenoj povijesti, proglašen je crkvenim naučiteljem. Zbog svojih sjajnih propovjedi i riječitosti dobio je nadimak Zlatousti. Zagovarao je pravdu, dobrotvornost. Osnivao bolnice i misije. Proganjan je nekoliko puta. Ovaj svetac u jednoj propovjedi upozorio narod. Ako želite izbjeći nesreću, sebe i svoju obitelj, morate činiti ovo. Progovorio je, postoji uzrok nesreća i manjka blagoslova. To je psovka. Upozorio je, psovka je protiv Boga težak grijeh i ako želiš izbjeći nesreću, prestani psovati. Psovač može očekivati samo nazadovanje u poslu, blagoslovu na svim razinama, unatoč svim nastojanjima da bude bolje ako se ne odrekne psovke. Također, za materijalno bogatstvo, upitajte se, šalje li vam to bogatstvo Sotona ili Bog, jer Sotona mnoge tako drži u šaci. Onaj koji krade i bogati se, taj blagoslov mu sigurno nije od Boga. Sveti Zlatousti ovako govori. Želite li da se makne nesreća od vas, od vaše obitelji, kanite se psovke. Budite uvjereni, dok psovači ne prestanu psovati, svakim će danom nazadovati i polja i poslovi nastanja. Može li hulitelj Božeg imena očekivati da će ga Bog blagosloviti u životu, da će mu pomoći i zaštititi? Naravno da ne može. Naprotiv njega, prema Bibliji, čeka najteža kazna, smrt. Jednom je neki Židov pogrdio ime Božje, opsovao ga. I tad su doveli Mojsiju. Stavili su ga u zatvor i čekali da se očituje volja Jahvina. Jahve reče Mojsiju, izvedi psovača iz tabora. Potom svi koji su ga čuli neka stave svoje ruke na njegovu glavu. A zajednica neka ga kamenuje. Taj psovac završio je strašno. Potom je Jahve naredio Mojsiju, reci Izraelcima, tko god opsuje Boga svoga, tko izgovori hulu na ime Jahvinu, neka se smakne. Bio stranac ili domorodac, ako pohuli ime Jahvino, mora umriti. Po tom činu dolazi prokletstvo. Čitav narod trpi zbog psovača. I ako tako živi, psovka se širi kao zaraza po čitavom narodu. Gospa je u Saletu, kad se ukazala, sa suzama upozorila da ne može više zadržati ruku Božje pravde zbog psovača. Navijestila je teške kazne, jer psovači psuju sveto ime Božje. A Isus je objavio Božje Mariji od svetog Petra, Karmeličanki ovo. Moje ime svi psuju, čak i djeca. Psovka je strašan grijeh koji izravno i otvoreno ranjava moje srce. Psovač psovkom proklinje Boga i sam od sebe izgovara svoju osudu. Julki Šimaše, hrvatskoj mističarki, Isus je rekao kako je psovka pjesma pakla na zemlji. Psovka je velika uvreda Bože svetosti. Joyce Meyer ispričala je kako je došla jedna osoba i rekla kako je moguće da je Bog obilno financijski blagoslovio jednu obitelj koja psuje Boga. Također rade neke ilegalne poslove, ali imaju jako puno financija, bogati su. Ali Joyce je onda rekla, jesi li sigurna da njih financijski blagoslovlja Bog? Od kojeg Boga su primili te stvari, taj novac? Zapitajte se, jer i Sotona vam može dati novac i stvari. Tamo gdje je krađa, bogopsovka, blagoslov sigurno ne dolazi od Boga. Kardinal Alojze Stepinac također je ukazao na veliku boljku psovanja Božeg imena. Ne psu Boga, bogopsovka uništava hrvatski narod. Ne izusti imena gospodina Boga svoga uzalud. Psovati znači protiv Boga biti, unutrini ili izvanjski. Kad psujete, to je mržnja na Boga. Tu pokazujete manjak poštovanja prema Bogu u svim svojim odlukama. Zlorabite ime Boži.
Bibliji piše da je početak mudrosti strah gospodnji. Onaj koji nema straha od gospodina je u velikoj opasnosti. Fra Ivo Pavić objasnuje kako je psovanje Boga zapravo utjecaj zloduha, koji mnogi nisu svjesni. Ako čovjek psuje Boga ili svece, onda on u svojim ustima ima zlog duha. Mnogi misle da je to navika psovati Boga, ali nije. Sjećam se jednog čovjeka koji je bio veliki psovač. Nije prošao dan da ne bi opsovao, tražio je pomoć. Pitao sam ga 3 puta odriče li se zlog duha psovke, progovorio odričem, stavio sam mu znak križa na čelu u ime Isusa, zapovjedio zlom duhu da ga napusti. Tad je pao na zemlju kao pokošen, ostao je u tom stanju oko 10 minuta. Nakon molitve oslobađanja više nikada nije povrijedio Boga svojim jezikom. Postao je druga osoba tek kad se oslobodio zlog duha. Sveti Jeronimo psovci je rekao: psovka je strašna od ikog drugog grijeha, ona je bezbožni govor ustiju protiv Boga. Svaki drugi grijeh usporedi sa psovkom neusporedivo je manji. Psovači su gori nego psi i drugi životinje. Pas ne laje na svog gospodara, makar ga i ovaj udari. A psovač vrijeđa svog Boga i gospodara, i to bez razloga. Alo Stepinac otkrio je kako nije tragika što ruševine su napunile zemlju, što i carstva se raspadaju, već je tragika pomanjkanja vjere. Ima razloga strahovanju za bogohulnike psovače, za narode koji podnose ono što povlače po blatu sveto ime njegove. Svi koji ljubite u našu ispačenu domovinu, psovka mora biti iskorijenjena. I onda ćete vidjeti što znači riječi prorokove: blago narodu koji ima gospodina za Boga. Ne vrijeđajmo našega gospodina više. Molimo svaki dan da se iskorijeni psovka, taj svetogrdni čin iz naše kuće, iz naše obitelji, iz našega naroda. Blagosiljajmo našega Boga, ne proklinjimo ga.